treći put organizira Street Food Festival i sajam koji će se dati održati u subotu 15. travnja. Danas će nam nešto više o ovom događaju reći župan Ivan Celjak, zatim predsjednica Obrtničke komore Sisačko-moslavačke županije Ivanka Čačić, te Damir Butković, direktor Sisačke rafinerije koja je jedan od sponzora festivala. Manifestacija kreće već u 10 ujutro, a središnji dio manifestacije počinje u 16, koji uključuje pripremu hrane, podjelu hrane. Ovo je prigoda da sve Sišćanke, Sišćani, svi stanovnici Sisačko-moslavačke županije, naravno naši dragi gosti, kušaju autohtonu hranu s područja Sisačko-moslavačke županije. Ali ne... U petak u 18 sati je dolazak svih sudionika, dakle koji sudjeluju i na street foodu, i zamislili smo to kao dodjelu zahvalnica za potres ljudima koji su nam pomagali poslije potresa i u vrijeme iza potresa iz cijele Hrvatske. Tu nam dolaze ljudi doslovce iz cijele Hrvatske, od Cavtata do Istre, od Istre do Vukovara. Žali treći po redu Street Food Festival i sajam u gradu Sisku, a posebno me veseli da nakon stanke ova manifestacija se vraća na ulice našeg grada i da će omogućiti građanima da se dobro zabave uz, kako smo čuli, i koncert i bogatu gastronomsku ponudu autohtonih dijela naše kraje. 15.4. to je u subotu, dolazi nam 50-ak izlagača u Rimsku ulicu, u biti na tu cijelu manifestaciju. Sajam obrtništva počinje u 10 sati, to računamo oko 30 izlagača s različitim proizvodima koji budu u ponudi za kupit. Na tih odjednih štandova imat ćemo gvirc, naše tradicionalno piće, jel, da ga probamo vratiti tradiciju u Sisak. Imat ćemo 20-ak štandova ljudi koji će doći iz cijele Hrvatske kuhati svoje autohtona jela. To će bit će ponuda doslovce od Vukovara do nekog fiša, pa recimo orade iz Splita, crnog križota. Dođite, probajte sve. Mislim da je to sve lijepa priča koju treba vidjeti i posjetiti.